20. je godišnjica tragičnog stradanja Lovašana u Minskom polju. Agresor koji je mjesto okupirao početkom listopada 1991. te ga pretvorio u logor, prisilno odveo 51 mještanina u takozvanu krvavu berbu grožđa. Bijele trake oko ruke, policijski sat, radna obveza i potpuni teror. Godine su prošle, no sjećanja na teške dane u Lovasu 1991. preživjelim Hrvatima ne blijede. Od 51 mještanina odvedenog u Minsko polje toga 18. listopada, najmlađi je imao 19, najstariji 60 godina. Rekli smo da idemo brat grožđe, pa ako neko naleti na minu i ovo ono nije šteta. Tu su već dosta ljudi tukli, boli nožovima, matetirali, masakrirali. Dok su mine u polju pod ljudima eksplodirale, agresor je po njima ispaljivao rafale. U Minskom polju poginuo je 21 mještanin, 14 je ranjeno. Za ovo, baš Minsko polje Lovasu, vodi se postupak pred sudom u Beograd, za koji su optuženi 12 osoba. Ljuban Devetak sa grupom. Ostali gdje su pripadnici domaći Srba Teoa iz Lovasa, pripadnika JNA i raznih postrojbi Dušan Silni i slično. Postupak pred Višim sudom u Beogradu traje 3 godine. Po mom mišljenju, optužnica je mogla biti i obuhvatnija. Zato što tu definitivno ništa se nije moglo dogoditi, a da oni koji su bili na visokim pozicijama u tadašnjoj Jugoslovenskoj narodnoj armiji nisu. Nakon povratka u Lovas tijekom mirne reintegracije 1997. otkrivena je masovna grobnica iz koje je ekshumirano 68 tijela. U mjestu je tijekom srpske okupacije poginulo 97 osoba, još 3 se vode kao nestale.